Članovi Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine održali su 3. i 4. studenog u Sarajevu svoje 68. redovito zasjedanje pod predsjedanjem predsjednika Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, nadbiskupa vrhbosanskog Vinka kardinala Puljića. Sudjelovali su svi biskupi Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, osim pomoćnog biskupa banjalučkog monsinjora Marka Semrena, koji se nalazi u pastoralnom pohodu u Australiji. Također su nazočili delegati Hrvatske i Austrijske biskupske konferencije, vladika križevački monsinjor Nikola Kekić i austrijski vojni biskup monsinjor Werner Freistetter, te otpravnik poslova u apostolskoj nuncijaturi monsinjor Giuseppe Trentadue. Biskupi su najprije 3. studenog u katedrali Srca Isusova uz koncelebraciju 12 svećenika slavili svetu misu koju je predvodio kardinal Puljić, a prigodnu propovijed uputio je vladika križevački monsinjor Nikola Kekić. Svi se mi trsimo da doista budemo pravedni pred Bogom, ali nam to puno puta baš ne uspijeva. Griješimo, ponekad i jako, da bi nas trebalo biti sram pred Bogom i pred ljudima. I mi biskupi, i svećenici, i svi drugi. Tijekom zasjedanja biskupi su razmotrili pristigle važne dopise, saslušali svoje delegate s raznih susreta u Bosni i Hercegovini i inozemstvu, te odredili delegate za predstojeće međunarodne susrete i dogovorili termine svojih susreta. O zaključcima zasjedanja na tiskovnoj konferenciji 4. studenog u prostorijama ordinarijata Vrhbosanske nadbiskupije govorili su kardinal Vinko Puljić, vojni ordinarij u Bosni i Hercegovini monsinjor Tomo Vukšić i generalni tajnik Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine monsinjor Ivo Tomašević. Biskupi su upozorili kako su pravosudne institucije u BiH sve ove godine uglavnom šutjele i zatvarale oči pred tolikim teškim zločinima na području Bosanske Posavine. Naveli su kako je upravo zbog toga razumljivo da je nedavno uhićenje 10 bivših pripadnika Hrvatskog vijeća obrane s tog područja bez ulaženja u utemeljenost optužnice izazvalo ogorčenje, zbunjenost i strah kod malog broja preostalih Hrvata katolika kao i kod prognanih toga i ne samo toga kraja. Vama je poznato da sam ja u ratu obelazio sva zgarišta i sva stradanja. I posebno znam dobro kako su stradale pojedine župe, počevši od masakra, koliko njih, 13 u Vidovicama, bio sam na toj jami gdje su zatrpani, to su bile nevine žrtve, niko živ nije spominjao o tome. Drugo u Laništima, a onda i u Tišini. Dakle, prolazio sam sva ta područja gdje su ljudi protjerani, poubijani i crkve popaljene. I jednostavno iz Bosanske Posavine kao da se ništa nije dogodilo. Sada jedanput optužuju se oni koji su se branili. Ne branim zločin. Svaki zločin ima pravo i treba ga optužiti. Međutim, ovaj selektivni pristup zabrinjava. Izgleda da smo krivi što smo opstali na tom dijelu. Što stoji iza toga, ja ne mogu kazati. Ali vrlo sam zabrinut da oni zločini koji se stvarno tamo dogodili nikad nisu ukazani da treba za njih neko odgovarati.